da je u okolnostima preklapajućih kriza, energetske, prehrambene, pa i ovih svih inflatornih pritisaka, rasta cijena energenata, hrane, ključan prioritet vlade osigurati socijalnu sigurnost svim našim sugrađanima, a osobito našim sugrađanima starije dobi. U tom pogledu, poseban prioritet je smanjenje rizika od siromaštva i socijalne isključenosti korisnika obiteljske mirovine. Izmjenom zakona omogućujemo i korištenje dijela obiteljske mirovine uz zadržavanje osobne mirovine u slučaju smrti supružnika. Ovom izmjenom, već početkom iduće godine, za više od 155.000 korisnika obiteljskih mirovina, ukupna mirovina povećat će se u prosjeku za oko 500 kuna mjesečno. Ukupno će ta mjera koštati u proračunu oko 750 milijuna kuna u 2023. Želim naglasiti da ove izmjene predstavljaju značajan iskorak u hrvatskom mirovinskom sustavu, koji do sada nije omogućavao istovremenu isplatu dvije mirovine. Time se Hrvatska pridružila članicama EU gdje ovakva mogućnost postoji. Time kao vlada šaljemo jasan signal da brinemo o posebno osjetljivoj skupini umirovljenika koji žive nerijetko u samačkim kućanstvima i time su najviše izloženi riziku siromaštva.